Ali prvi domaći autor što se tiče prodaje slikovnica. Vratit ću malo taj dio. Pa evo za početak, Ana, tebe ću zamoliti da nam kažeš, ti si zapravo... Odgovornosti čak sad, Ana i ja smo pričali kako novim nastavcima se dotičemo nekih tema koje su delikatne. Užasno je pitno kako to sročiti bez da ode u nekim krivim smjerovima. Znaš, danas sve svijet je toliko nešto labilan i sve se nešto ne smije govoriti. Pa onda pokušamo održati neku mjeru između toga šta se kao danas ne smije govoriti, ali svejedno bi se trebalo govoriti, tako da odgovornost je ogromna da se poruke prenesu na pravi način. Ja nekako nemam svoje djece, neću ih imati, tako da svakog čitatelja malo vidim kao neko svoje dijete koje bi onda učio onome što bi učio svoje. Time se vodim i to su neke poruke koje prenosim, koje su zapravo poruke iz mog odgoja. Inspiriraju, ne znam... Osim tuđe djece? Inspirira me ljudi koji znaju koje su neke njihove vrijednosti i onda ne brgodaju u raznim smjerovima, nego ih se drže. Pici je. I onda kad god upoznam nekoga ko zna, ono, aha, moje vrijednosti su, ne znam, humanitarni rad, dobrota, usmjerenost na ono, to me inspirira.